Dame i gospodo, molim vas da zauzmete mjesta. Također vas molim da izgasite svoje mobilne telefone, da ne bi možda bilo, pogotovo dok ćemo svirati himnu. Zahvaljujem svima što ste došli. Drago mi je da je odaziv ovako veliki. Želio sam posebno pozdraviti ugledne goste. Naime, imali smo najavu da će nam doći predsjednik Gospićkog stožera za obranu digniteta Domovinskog rata, međutim, u tome ga je spriječio snijeg, pa evo dopustite na početku, prije nego uopće krenemo s tribinom, pročitat ću njegov brzo, odnosno faks, isprike. Poštovani, zahvaljujemo vam se na pozivu na javnu tribinu, te vas obavještavamo da nismo u mogućnosti prisustvovati zbog loših vremenskih uvjeta. Molim vas da uvažite našu ispriku, pozdravljamo sve goste tribina i sve uzvanike koji će nazočiti. Velika nam je želja da ostavimo podružnicu stožera Ličko-senjske županije u Zagrebu. Kasnije u nastavku ćete vidjeti zbog čega smo ih posebno zvali. Evo, od uglednika još ću uz zamolbu da se niko ne ljuti na mene, posebno pozdraviti generala Praljka. I također gospodina Marijana Šulića. Kad smo pripremali ovu tribinu, mi u područnom odboru Maksimir, svjesni toga da se konstantno zatiru državna obilježja, odlučili smo, iako je to možda neobičajno, odlučili smo svirati himnu i na početku ove tribine, pa vas molim da pozdravimo domovinu. Također ću vas pozvati sve skupa da minutom šutnje odamo počast svim palim braniteljima za Hrvatsku, pokojnom predsjedniku Tuđmanu, također dvoma utemeljiteljima Hrvatske demokratske zajednice s područja Maksimira koji su nažalost preminuli mladi u ranim 60-im, gospođi Nadi Vreš i gospodinu Branku Špoljaru, a posebno žrtvama Vukovara, jer eto ovih dana je 10. obljetnica pada Vukovara. Škabrnja. Slava im.
Za one koji me ne znaju, ja sam dakle Ivica Nikolac, vršitelj dužnosti predsjednika područnog odbora HDZ-a Maksimir i bit ću voditelj, odnosno moderator ove tribine. A naši večerašnji gosti su gospođa Maja Frondlik, zamjenica predsjednika HDZ-a, gospodin Josip Pečarić, jedan od najmlađih hrvatskih akademika, široj zagrebačkoj i hrvatskoj javnosti posebno poznat po prekrasnom govoru koji je održao 20. listopada na protestnom skupu na trgu Bana Jelačića. I također naš član s područja Maksimira, gospodin Ivan Strižić. Političar, nakladnik, publicista, a ovdje prvenstveno kao književnik, hrvatski književnik. On će nam predstaviti publikaciju General Norac i obrana Hrvatske, koju ćemo u nastavku, odnosno po završetku tribine prodavati, a dio od prihoda, čisti prihod, će ići upravo za ovaj gospijski stožer i zato je bilo ono u uvodu. Više ću reći o tome kad dođemo do toga. Eto, dakle, tribina će ići onim standardnim tijekom, naši gosti će imati uvodne riječi u 15 minuta, prvenstveno na temu, a nećemo im braniti ni da dotaknu druge aktualne teme. Zatim ćete biti u prigodi postavljati pitanja, a na kraju ću vam dati nekoliko obavijesti za koje sam zamoljen da ih objavim. Evo, dakle, započinjemo, dajem prvu riječ gospođi Maji Frondlik. Izvoli, Majo. Dobar večer, hvala lijepa. Naslov ove tribine je vrlo inspirativan, Hrvatska sutra, i mislim da je to ono prema čemu svi idemo. Jer ova kakva je danas, vjerujem da nam se ne sviđa koji smo u dvorani. Ali prije nego što počnem o temi naše tribine, ja bih htjela ovom uvaženom skupu obratiti se sa samo 1-2 minute jednog obrazloženja, jer pretpostavljam da možda neki ovdje u dvorani će kasnije postaviti to pitanje, pa da ga odmah raščistimo na početku, jer ono nije sasvim bez veze sa onim što ću govoriti. Dakle, prijatelji su me obavijestili da kada je najava ove tribine bila objavljena u emisiji Romana Bolkovića prije 3 dana, da gost te emisije, Pukanić, posprdno se nasmijehnuo i rekao za mene da kako ja uopće se mogu kititi imenom političarke kad sam, ne znam točnu formulaciju, ja nisam gledala, ali kako su mi kazali, otprilike dobila 600.000 kuna i tako dalje. Dakle, moram reći da sam jako zadovoljna što je Pukanić uopće otvorio tu temu, jer da nije on, ja ne bih imala izravan povod napokon progovoriti o Zrcalu, o jednom idealističkom projektu koji je gotovo simbolička slika svega što se nama danas događa, pa sam zato eto i zadovoljna da je Pukanić otvorio tu temu, a želim odgovoriti na njegovu objedu, jer to sam htjela odmah, ja sam se odmah telefonom javljala u emisiju, nisam uspjela prodrijeti, to je takva sada situacija, da je to vrlo teško. Pa evo, služim se ovom prigodom da i vama objasnim o čemu je riječ. Dakle, poslije 3. siječnja 2000. onog zloglasnog 3. siječnja, jedna grupa vrlo idealistički nastrojenih ljudi, ali ne zato manje inteligentnih, shvatila je da naša državotvorna opcija, tako reći, nema niti jedan medij i da sve što smo 10 godina proglašavali svojim lojalnim, tu našim bliskim, da je to sve bilo samo zavaravanje i da je u pitanju bilo licemjerje onih koji su u medijima ostavljali takvu
mlaku sliku nekakve lojalnosti Hrvatskoj državi. Znali smo što će se dogoditi, ja sam čovjek iz medija i ti moji prijatelji, bilo nas je 5, znali smo o čemu je riječ. I sastali smo se i rekli smo moramo odmah nešto pokrenuti, jer ako ne pokrenemo sad, uskoro će ovaj režim koji dolazi sa Račanom zabraniti svaku mogućnost da se medijski nešto čini. Nismo imali niti kune novca, naravno da se pretpostavljalo da ćemo mi sami to raditi besplatno, to uopće nije bilo u pitanju, ali kako nismo imali novca za objavljivanje na papiru, rekli smo idemo na internet. I pokrenuli smo na internetu list, tjednik pod imenom Zrcalo. Ne znam koliko vas u ovoj dvorani je taj tjednik pratilo, to su mogli činiti samo oni koji su imali internet, ali znam, jer su mi ljudi to govorili, pouzdano znam da su mnogi tiskali sa kompjutora i onda fotokopirali i dijelili. I mi smo pokrenuli taj list, ja sam vam donijela ispis 2 broja, prvog i posljednjeg, da vam pokažem. Dakle, svaki tjedan smo uspjevali objaviti 40 do 48 članaka, od kojih smo većinu pisali sami. Ne znam da li znate uopće što to znači. U svakom slučaju, imali smo tu i dosta suradnika i dosta dobronamjernih ljudi koji su isto tako sudjelovali u tom idealističkom poslu. Međutim, naravno da novine stoje i ja se nisam zavaravala da će to moći tako dugo ići i onda sam se obratila mnogim gospodarstvenicima ili kako se to nekoć govorilo u komunizmu, privrednim subjektima. Ovako nečkali su se, bili su malo ne baš sasvim raspoloženi, govorili su mi o financijskoj policiji, o strahu, gledajte kako sad vrijeme dolazi, Bog zna što će biti, međutim ipak su neki rekli ajde dobro, oglašavat ćemo kod vas. I s nekima sam sklopila ugovor o oglašavanju. Kad je izišao prvi broj, to je ovaj, naslovni članak je glasio zabrana prosvjeda i mišljenja, Hrvati su željeli promjene, jesu li ih dobili? Račan je bio na fotografiji. Izišao je 21. siječnja 2000. Nacional Pukanićev odmah je objavio članak pod nazivom Maja Freundlich pokrenula desničarsko glasilo. I u članku se govorilo o rigidnom, ultradesničarskom i sa svim tim epitetima koji idu. Ja vam ne moram reći da su odmah zazvonili telefoni i da svi ti dragi ljudi koji su mi govorili o prijetnjama pod kojima žive, su rekli, žao mi je, nismo mi bili svjesni da je to desničarsko, pa znate, pa ne možemo, ne, mi povlačimo, ma kakvi raskidamo. Dakle, tu je bila Hrvatska lutrija, Croatia Airlines i još nekoliko manjih subjekata. Ja sam pitala što je s vašim oglasima u Globusu i Nacionalu, ne, to je druga stvar. Dobro. I jedan od tih, dakle, u sklopu toga mi smo uspjeli sklopiti i jedan ugovor o sponzoriranju. On je glasio na 50.000 kuna, ne na 600.000 kuna. Sa NK Croacijom. NK Croacija je u međuvremenu u tih par tjedana odmah došla na udar, Mirko Novosel smijenjen i tako dalje. I ne moram vam reći da od tog ugovora koji sam ovdje donijela, da kogod hoće može ga vidjeti, nije nikad niti jedna lipa uplaćena u projekt Zrcalo. Zaključak cijele ove pripovijesti, projekt Zrcalo prestao je izlaziti nakon 11. broja. Nismo više to apsolutno mogli izdržati. Ja sam mislila, 24 sata dnevno smo radili, ja sam mislila u 12. broju ću kolabirati ili će se pojaviti neka dobra vila pa će nas biti više. Dakle, bili smo doista na rubu iscrpljenosti i nismo više mogli. Ja danas živim u nadi, unatoč Pukaniću i unatoč svim tim zlim duhovima, ja to ne mogu više osobno jer sam se u međuvremenu počela aktivno baviti politikom, dakle više ne mogu novinarstvom, ali moji prijatelji koji su sa mnom na ovomu sudjelovali, ja sam sigurna da će to nastaviti i da će to pokrenuti. Imam i izravne od njih glase da su odlučni u tomu da to Zrcalo napokon iziđe kao pravi tjednik, jer mislim da je nepodnošljiva situacija u kojoj mi ne možemo niti jedan glas izreći javno kroz medije i mislim da je nepodnošljiva situacija u kojoj se politiku vodi ovako kao prvih dana, kao 89. Da se moramo sastajati
još uvijek ne potajice, još uvijek ne stoji vani nekakva policija koja bi nas uhitila, ali nije ni to isključeno sa svime u čemu živimo. Evo, ja sam samo na samom početku htjela razjasniti Pukanićevu objedu, jer ona ne samo što je lažna, nego je duboko cinična, jer on je bio taj koji je zapravo izravno sudjelovao u uništavanju svake mogućnosti da jedan oporbeni tjednik danas izlazi među nama. Hvala lijepa. I sad da prijeđemo na temu. Ja mislim da bismo valjano razgovarali o tomu kakva Hrvatska mora biti sutra, treba li ona ući u Balkansku uniju ili ne, treba li ući u Europsku uniju ili u bilo kakvu drugu međunarodnu, međunacionalnu, međudržavnu asocijaciju bilo koje vrste. Mislim da nam valja raspraviti i doći do zajedničke ocjene situacije u kojoj se mi danas nalazimo. Valja realno prosuditi okolnosti u kojima se nalazimo, jer mi se moramo ponašati dakako kao realni ljudi, mi vodimo realnu politiku i u njoj živimo. Da bismo se znali postaviti prema mogućim rješenjima, moramo doći do konsenzusa u ocjeni stanja. Nemojte misliti da je to nevažno. Nemojte misliti da se mi baš svi slažemo u procjeni onoga što se oko nas nalazi, ili da bismo trebali prešućivati okolnosti koje nas okružuju. Moramo ih jasno locirati da bismo onda znali prema njima i naći rješenja. Ja ću vas podsjetiti samo na nekoliko velikih stvari, ali koje se često zaboravljaju. Dakle, prije 12 godina hrvatski je narod pokazao iznimno visok stupanj nacionalne suglasnosti, birajući Hrvatsku kao samostalnu, suverenu državu, nacionalnu državu hrvatskoga naroda. Time je hrvatski narod izabrao jedini mogući real politički okvir u kojemu cjeloviti hrvatski narod može ostvariti sigurnost svoje zajednice u cjelini i susljedno tomu onda i svakoga pojedinca u njoj. Nacionalna država koju nam svjetski globalistički trendovi tako često osporavaju u posljednje vrijeme, jedini je okvir koji osigurava temeljne nacionalne pa onda i osobne probitke. Jedini je okvir u kojem se može planirati gospodarski razvitak. Jedini je okvir u kojemu se može upravljati polugama gospodarskog razvitka, jamčiti slobode, prava i dostojanstvo čovjeka kao osobe i kao državljanina te države. Ostvarujući tako zamišljen nacionalni program, koji je bio usvojen, ako se sjećate, jednodušnim referendumskim odlučivanjem, hrvatski je narod usvojio tada i tekst Ustava Republike Hrvatske u kojeg su ugrađeni svi zaštitni mehanizmi nacionalnog suvereniteta i sva ljudska prava, a ljudskim pravima prema temeljnim dokumentima o ljudskim pravima, dakle Francuskoj povelji i Povelji Ujedinjenih naroda, dakako među prvima pripada i nacionalna država. Ja bih, dakle, na samom početku htjela istaknuti da je nacionalna država ne samo naša povijest od prije 12 godina, nego i danas nama jedini pravi i jedini mogući cilj, onaj prema kojemu idemo unatoč sadašnjem zastoju i sadašnjim lošim okolnostima u kojima živimo. Podsjetit ću vas dalje da su državnopravnim odlukama koje su logično slijedile nakon one prve referendumske odluke o samostalnosti, dakle to su bile odluka o prekidu svih državnopravnih veza s Jugoslavijom, odluka o potkrepi i uspostavi samostalne zakonodavne, sudbene i izvršne vlasti, Hrvatska je time de facto potvrdila svoju neovisnost. Nakon toga je uslijedio srpski agresivni rat, kojim je uz podršku međunarodnih političkih čimbenika, nekih međunarodnih političkih čimbenika i nekih moćnih svjetskih političkih središta, trebala biti osporena i zauvijek uništena hrvatska neovisnost. Republika Hrvatska i hrvatski narod svojom su odlučnošću i aktivnom i ustrajnom obranom, neočekivanim organizacijskim i obrambenim sposobnostima uspjeli unatoč tim početnim slabostima i nenaoružanosti i neuvježbanosti itd. uspjeli nadjačati neprijatelja koji je u prvom trenutku bio neusporedivo jači. I tako,
tim sredstvima, tom odlučnošću došli smo do potvrde suvereniteta i državne neovisnosti i napokon članstva u Ujedinjenim narodima. Dakle, 10 godina na uzastopnim demokratskim izborima dr. Franjo Tuđman i HDZ vodili su Hrvatsku kao samostalnu i neovisnu državu. Poslije 10 godina, poslije smrti predsjednika Tuđmana, Hrvatska demokratska zajednica je izgubila izbore, to se događa. Međutim, iz svega na što sam vas samo podsjetila natuknicama, činjenično proizlazi kao dokaz da hrvatski narod 3. siječnja 2000. nije glasovao za ukidanje državnog suvereniteta. Jer da je tomu bilo tako, to bi značilo da se veliki postotak ljudi odjednom u 10 godina potpuno promijenio. To nije bilo tako. Hrvatski narod nije glasovao ni za ukidanje gospodarskog suvereniteta i samostalnosti, nije glasovao za rušenje institucija države, nije glasovao za obnovu Jugoslavenske federacije. Logična smjena stranaka na vlasti, koja je logična za svaku demokraciju, u hrvatskom slučaju izvedena je prijevarom birača. Biračima, naime, na tim izborima nije otvoreno rečeno za što su zapravo glasovali kada su većinom izabrali komunističku koaliciju. Poslije te prijevare uslijedilo je sustavno kršenje Ustava, sustavno rušenje institucija vlasti, sustavno ukidanje ovlasti i moći pojedinih državnih institucija i napokon sustavno neovlašteno potpisivanje međunarodnih ugovora koji su na štetu nacionalnih probitaka i u izravnoj suprotnosti sa hrvatskim Ustavom. Nakon toga, naravno, kada je stvoren taj pravni okvir, odnosno kada je rušen djelomice pravni okvir, postalo je moguće sustavno rušenje gospodarskog suvereniteta, sustavno siromašenje Hrvatske države, sustavno siromašenje hrvatskih građana i sustavno uništavanje demografskih potencijala hrvatskoga naroda, čime se slabi i razvojne gospodarske perspektive i napokon uslijedilo je sustavno rušenje ugleda i smisla obrambenog Domovinskog rata koji je ugrađen u temelje hrvatske slobode. Time je jasno pokazano da Račan, koji je 1990. govorio kako je samostalna Hrvatska jedan opasni projekt, jedna opasna namjera, danas čini sve ne bi li ugrozio samu hrvatsku slobodu. I ja vas uvjeravam, za sve to nije nitko glasovao 3. siječnja. Možda jedan vrlo, vrlo mali postotak ljudi, ali hrvatski narod svakako ne. Dakle, koalicijska vlada, da se samo podsjetimo što se sve zbiva, promjenom Ustava ukinula je županijski dom. Time su pokazali komunisti da su protiv demokracije, jer su ukinućem drugoga doma praktički ukinuli mogućnost uzajamnog nadzora dvaju parlamentarnih domova koji je primjeren i nužan u svakom demokratskom sustavu. Dakle, oni se pokazuju i dokazuju kao antidemokrati, ne samo kao kršitelji Ustava. Istodobno, drastično su smanjene ovlasti predsjednika države. Mi možemo razgovarati o tomu da je Stipe Mesić ostao bez neke ovlasti, ali nije Stipe Mesić u pitanju. U pitanju je institucija predsjednika države. Predsjednik države za nas, Hrvate, koji smo nakon toliko stoljeća dočekali stabilnu hrvatsku državu, predsjednik države je žezlo. Ukinućem njegovih ovlasti ukida se jedan dio hrvatskoga suvereniteta. I time je zapravo okrnjena jedna od bitnih političkih poluga. Kako je ukinuo prethodno ili istodobno županijski dom, a sebi dao ovlasti da može raspustiti zastupnički dom, Račan je praktički svu moć preselio u svoje ruke, ne u ruke predsjednika vlade, nego u svoje vlastite,
i tako je svojoj osobnoj moći podvrgnuo ustavno-pravni poredak države. To nije mala stvar i nije mala optužba koju ja izričem na njegov račun i potpuno sam svjesna toga. Mnoštvo je primjera i mnoštvo dokaza o tomu dalje da najviši izabrani državni dužnosnici krše Ustav. Njihova je ustavna obveza štititi Ustav, štititi ustavni poredak i promicati nacionalne probitke. Oni međutim Ustav krše, a nacionalne probitke podvrgavaju neprestano zahtjevima takozvane međunarodne zajednice, a zapravo nekih, moglo bi ih se i imenovati, gospodara u toj samoj međunarodnoj zajednici. Evo samo primjeri. Stipe Mesić zlorabi položaj predsjednika države i onda neovlašteno i protuustavno iz pismohrane ureda predsjednika vadi dokumente kako mu se svidi, šalje ih u Haag. Ne bi li tamo ti dokumenti poslužili kao dokazni materijal na montiranim političkim procesima? On je time prekršio i zakon, i hrvatski zakon, i međunarodne zakone o čuvanju pismohrana. Nemojte zaboraviti da se pismohrane u pravilu čuvaju 50 godina i nisu dostupne političkoj zloporabi, a prekršio je i Ustav, dakle svoju ustavnu obvezu čuvanja poretka. Promjenama u zakonodavstvu Račan ukida primjerice iseljenicima pravo sudjelovanja na izborima. Ograničava to pravo maksimalno, tako da praktički ostaju bez biračkoga prava, a biračko pravo pripada ne samo našem Ustavu, nego temeljnim ljudskim pravima. Pazite, ja vas stalno upozoravam na temeljna ljudska prava zato što su nam Hrvatski Helsinški odbori i slične organizacije u ovih 10 godina neprestano osporavali upravo naš suverenitet tvrdeći da Hrvatska država ograničava ljudska prava. Ne, Hrvatska država je jamstvo zaštite ljudskih prava, a oni koji je danas ruše i ta ljudska prava. Račan je biračko pravo koje je zajamčeno svim hrvatskim građanima, svim hrvatskim državljanima, ograničio i diskriminirao jednu veliku skupinu neistomišljenika, jer on je sudjelovao, upravo on je bio taj koji je sudjelovao u vrhovima komunističke partijske vlasti, kada su sustavno 20 godina Hrvati istjerivani iz Hrvatske, što političkim progonom, što ekonomskim progonom. Prema tomu, on je taj koji zna da bi upravo ti iseljenici u čijem je progonu sudjelovao glasovali protiv njega i da bi to spriječio, oduzima im pravo glasa. Zato ja sumnjam, i to sam već na nekoliko tribina istaknula, ja moram reći da sumnjam u dobru demokratsku volju sadašnjeg komunističkog režima da sljedeće izbore održi u redu, demokraciji i slobodi. Svojom tom djelatnošću ograničavanja prava, ja ću vam točno navesti, Račan je prekršio članak 3. Hrvatskog Ustava u poglavlju o temeljnim odredbama i članak 45. koji se izravno odnosi na biračko pravo, ali i sve ostale članke koji se odnose na ljudska prava. Za kršenje Ustava odgovara se pred sudom i ja se nadam da će u ovoj zemlji u doglednoj budućnosti zavladati pravni sustav tako da će svakoga tko je prekršio Ustav moći biti moguće tužiti pravnim ustanovama. Račanova vlada je recimo isto tako smanjila ili posve ukinula pojedinačna socijalna prava. Smanjuje naknade rodiljama i takvom destimulacijom ugrožava biološki opstanak hrvatskog naroda i napokon ugrožava temelje hrvatske gospodarske perspektive, jer narod kojemu se broj smanjuje, koji tiho odumire, ne može zaštititi svoje baštinjene teritorije, nema nikakvih razvojnih potencijala i na kraju ostaje bez radne snage. Dakle, nije samo pitanje našeg idealizma, našeg romantizma ili naše zaljubljenosti u svoj vlastiti narod, pitanje je prakse, praktičnosti. Mi moramo imati radnu snagu, ako ne rađamo tu radnu snagu, tko će nam je dati? Netko drugi. Neka druga radna snaga će se na mjesto naše zapošljavati, a zatim i naseljavati u Hrvatskoj i time će Hrvatska postupnim procesom dospjeti napokon u ruke onih stranaca koji su nas ratom htjeli osvojiti.
Time je Račan prekršio i članak 62. Hrvatskog ustava kojim se štiti materinstvo. Račanova vlada smanjuje prava braniteljima, ratnim invalidima i udovicama rata pod izlikom nekakve, tobože sad, pravedne raspodjele, jer ova dosad je bila nepravedna jer su naši branitelji, kako oni kažu, kradljivci. A zapravo riječ je o tomu da se uništi branitelje kao populaciju koja svojim primjerom i svojim životom dokazuje požrtvovnost za probitke Hrvatske države i za slobodu Hrvatske države. I to je populacija koja dokazuje smisao i ugled Domovinskog rata koji Račan, međutim, sustavno upravo želi srušiti. A želi ga srušiti zato da bi dokazao, što ne može, da bi dokazao da je taj Domovinski rat bio zločinački, a država utemeljena na takvom ratu je zločinačka i ne smije postojati. I tu Račan krši Ustav, ruši državu koju bi trebao štititi. I napokon, prihvaćanjem optužnica protiv generala Ademija i generala Gotovine, Račanova vlada izravno krši Ustav i ruši ustavno pravni poredak. Naime, u optužnici protiv generala Gotovine stoji kako je on optužen zbog napada na Republiku Srpsku Krajinu. Haško sudište je time sebi prisvojilo pravo redefiniranja međunarodno priznanih granica, međunarodno priznanih država. Ta takozvana Republika Srpska Krajina bila je samo proglašeni naziv za okupiranu zonu, za okupirana, opljačkana i agresijom razorena legitimna područja Republike Hrvatske. Republika Srpska Krajina nije nikad dobila priznanje Ujedinjenih naroda niti bilo koje druge države, a sada je Haško sudište posredno kroz jednu optužnicu priznaje. Haško sudište, koje bi samo trebalo biti tek instrumentom Ujedinjenih naroda i s kojim smo na kraju bili suradnju počeli u vrlo dobroj vjeri da će ono štititi naše interese, naše žrtve i progoniti prave ratne zločince, to Haško sudište sada posredno poništava odluku Ujedinjenih naroda o priznanju Hrvatske u njezinim sadašnjim granicama. Ni Račan, ni Mesić nisu smjeli primiti omotnicu takvog sadržaja. Nisu smjeli iz poštarevih ruku uzeti takvo pismo. Oni su time prekršili Ustav, članak 8. koji govori o granicama, članak 94. i napokon sve one članke kojima se obvezuju da će štititi Ustav. Oni su time prihvatili nasilno mijenjanje granica Republike Hrvatske koju oni predstavljaju. Ja vas uvjeravam da Haško sudište, koje se tu pokazalo kao instrument rušenja međunarodno pravnog položaja država, ovdje u ovom slučaju Republike Hrvatske, je u toj optužnici dalo dosta materijala da Republika Hrvatska istoga trenutka prekine suradnju sa Haškim sudištem. Utoliko više što Haško sudište i nije legalna institucija. Koliko ljudi u Hrvatskoj to uopće zna, veliko je pitanje, jer Haško sudište nikad nije u proceduri dovedeno do kraja. Ono nije ratificirano pred glavnom skupštinom, ono je tek osnovano jednom rezolucijom Vijeća sigurnosti, a djelatnost takvog sudišta morala je na kraju potvrditi i glavna skupština Ujedinjenih naroda, što se nije dogodilo. Dakle, mi zapravo operiramo sa jednim polulegalnim tijelom koje naše branitelje osuđuje na 45 godina zatvora, koje Hrvatsku optužuje za zločin u situaciji u kojoj je Hrvatska bila žrtva, i od takvog sudišta naši izabrani predstavnici prihvaćaju optužnicu koja ruši naše granice. To je nedopustivo. Za takvu djelatnost morat ćemo jednoga dana Račana suditi za kršenje Ustava. I nije to bio svršetak priče, niti je to bio
niti je to bila kulminacija. 24. studenog prošle godine Ivica Račan je, bez odluke Sabora, potpisao sporazum o ulasku Hrvatske u Balkansku uniju. Jedva da je to prošlo, jedva zapaženo je to prošlo, a dogodilo se u Zagrebu. Simbolički, poniženje Hrvatske dogodilo se u Zagrebu. Nisu ni naši ljudi na to dobro, snažno reagirali, ali najviše zato što o tomu ništa nisu znali. Jer se sve to skrivalo sve do trenutka potpisivanja. Potpisan je ulazak Hrvatske u Balkansku uniju, čime je Račan obvezao Hrvatsku da uđe u Balkansku uniju, a sada potpisani sporazum o takozvanoj stabilizaciji i pridruživanju Europskoj uniji nije ništa drugo nego osnaživanje i potvrda njegovoga potpisa na sporazumu o Balkanu. Formiranje Balkana predviđeno je do 2008. godine. Naš ulazak u Europsku uniju nije predviđen nikad. I ne vjerujte da se uopće ikad govorilo o tomu da bismo mi ušli doista u Europsku uniju. Ja sam prije 2 godine imala u rukama dokumente Europske unije gdje se kazalo izravno da su jedini o kojima se raspravlja Češka, Poljska i Mađarska, a svi ostali koji bi pretendirali biti kandidati, o njima će se zapravo razgovor početi 2016. Međutim, pronađena je formula i nama je rečeno: vi ćete prvo ući u Balkansku uniju, a zatim ćete kao Zapadni Balkan postati kandidatom. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju ima na engleskom jeziku 406 stranica, ja sam ga skinula sa interneta, nisam još došla do kraja. U hrvatskom prijevodu imat će i više, ali sve te stranice govore samo jedno. Izvolite potpisati što više bilateralnih i multilateralnih sporazuma na Balkanu, pa kad mi procijenimo da su ti ugovori valjani, da su ti sporazumi nama po volji, onda ćemo razmatrati mogućnost da vas primimo eventualno u naše fino društvo. Ali zapravo vi nama i ne trebate, nego kao tržište. I to je smisao udice koja nam se stalno baca, da postanemo tržište proizvodima Europske unije, odnosno tržište proizvodima većih nego što je Europska unija, onih koji upravljaju Europskom unijom, naime Americi. Potpisom na sporazumu o Balkanskoj uniji i potpisom na sporazumu o pridruživanju i stabilizaciji Račan je izravno prekršio članak 135. Hrvatskoga ustava, kojeg ja znam gotovo napamet, ali sada ću vam ga pročitati jer ga, mislim, svaki Hrvat mora znati napamet. Članak 135. drugi stavak toga članka glasi ovako: zabranjuje se pokretanje postupka udruživanja Republike Hrvatske u saveze s drugim državama u kojem bi udruživanje dovelo ili moglo dovesti do obnavljanja jugoslavenskog državnog zajedništva, odnosno neke balkanske državne sveze u bilo kojem obliku. Zabranjuje se. Ustavi na svijetu vrlo rijetko nešto zabranjuju, uglavnom samo propisuju, pozitivno. Ali pokojni predsjednik Tuđman, koji je inicijator unošenja 97. ovoga članka u Ustav, znao je s kakvim Račanima ima posla i da je to potrebno Ustavom zabraniti. Moram reći da sam osobno sudjelovala u razgovorima upravo o tom članku i da sam danas zaprepaštena koliko je on točan. Za kršenje članka 135 isto ćemo morati se pobrinuti u jednom tužbenom zahtjevu. I sada lista užasa što nam ih ovaj režim priređuje svaki dan dovela nas je poslije tih pravnih slojeva do gospodarskog. I pogledajte što čine, ja jedva da vam to moram nabrajati. Ja sam u posljednjih 6 mjeseci, ne znam u koliko prigoda, govorila o hotelu Excelsior kao o do neba vapijućem primjeru
rasprodaje, pljačke, osiromašenja, prijevare, da bi napokon evo danas i u Saboru Dario Vukić izišao s tim primjerom i s tim pitanjem, jer ja ću još dobiti preciznije podatke, nešto mi je i on kazao da ima. Dakle, hotel Excelsior je tipična pljačka. Goran Štrok, koji je formalno i nominalno hrvatski državljanin, stoji kao paravan nekom anonimnom kapitalu iz Londona i Indonezije i kao takav se pojavio na natječaju za kupnju hotela Excelsior. Hotel Excelsior procijenjen je na određenu svotu, pojavila su se dva ponuđača. Androniko Lukšić ponudio je 35 milijuna maraka, Goran Štrok 2. I Štrok je u svojoj ponudi napisao da će on preuzeti dugove tog hotela. 2 milijuna nasprama 35 su pobjedila, ne biste vjerovali. Bila su bolja ponuda. A zatim je Štrok otišao svojim prijateljima u banke vjerovnike i dogovorio se o otpisu duga. A onda je od 2 milijuna dao samo prvu ratu, koliko sam ja informirana, dakle to je oko 600.000 maraka i tako je kupio Excelsior. Tako, evo nas, ne znam koliko nas ima u ovoj dvorani, kad bismo se dogovorili, digli svaki od nas jedan mali potrošački kredit, mi bismo skupili 600.000 maraka i kupili bi Excelsior. Kad bi se moglo, kad bismo bili Linićevi kumovi. Prema tomu, pitanja koja su danas u Saboru bila usmjerena Slavku Liniću išla su na pravu adresu, jer Slavko Linić je čovjek koji je u vladu, došavši u vladu, za sobom povukao sve moguće repove iz Rijeke, zbog kojih mu se iz Rijeke još za njim vuče nadimak šerif. Ja slutim zbog čega bi to moglo biti. Mi u vladi toga današnjeg režima imamo ne samo Liniće koji su kradljivci, nego imamo i potpuno nesposobne ljude kao što je Mato Crkvenac, koji u 2 godine nije uspio sklopiti jedan iole izdržljivi program, projekt, nešto što bi se ponudilo hrvatskoj javnosti. On je uspio skupiti jednu tribinu gospodarsku na koju su mu došli svi mogući gospodarstvenici, pa su jedan po jedan bježali iz dvorane jer su se užasnuli što ovaj to govori. To vam govorim iz prve ruke čovjeka koji je tamo bio i koji se križao objema rukama kad je izišao van. Ali imamo i Linića, a imamo i Čačića. Ja ne znam, dragi prijatelji, znate li vi da je taj čovjek pravovaljano osuđen na zatvorsku kaznu, da je sjedio u zatvoru, ne u Hrvatskoj državi, nego u Jugoslaviji, zbog krađe. Taj čovjek je pokrao jedno poduzeće i onda je pravovaljano osuđen. I onda je izvađen iz zatvora i onda mu je na raspolaganje dan fond za nerazvijene, da njime operira malo jer je dobar gospodarstvenik. Takav čovjek je, a onda je poslije od Hrvatske države ukrao 25 milijuna maraka i rekao da je to papala maca jer da je bio rat i da on to 13 milijuna maraka što je dobio od Ministarstva prosvjete za izgradnju gimnazije u Zadru, da je Zadar bio pod bombama, a 12 milijuna maraka je dobio za dom umirovljenika u Dubrovniku, pa tamo su isto padale bombe i kad su ga pitali, dobro, niste izgradili domove ni gimnazije, ali gdje je novac? To je bila viša sila. To je doslovce izjavio u intervjuu kad su ga novinari napali, ne u intervjuu nego na konferenciji za tisak prije 5-6 godina. Ja sam upravo za Zrcalo prošla kroz cijelu novinsku dokumentaciju o Čačiću, dakle ovo sve što vam govorim to je sve objavljeno u novinama. I mi onda za ministra obnove imamo čovjeka koji je pravovaljano osuđen za krađu. Dakle, lisicu u kokošinjcu. Napokon, u svemu tomu oni su, da se vratim samo na gospodarstvo, oni su ti ljudi takvog profila prirodno ništa drugo ne mogu učiniti nego rasprodati 90% hrvatskog bankarskog sustava. To ne čini ni država samoubojica. Tako nešto se ne poznaje na svijetu. Slovačka, za koju se kaže da je maksimalno rasprodana američkom kapitalu, ili Mađarska,
nisu prešle razinu od 60% bankarskog sustava u tuđim rukama, mi više nemamo ni 10%. Ni 10, 91 ili 92% je u rukama stranaca. Uglavnom, većinom u rukama Talijana. A mi znamo da su nam Talijani već i kroz povijest bili prijatelji i da su imali uvijek plemenite namjere prema našoj jadranskoj obali, pa su tako i sada, kupivši Privrednu banku, s njom zajedno u portfelju te banke dobili većinu hotelskih poduzeća na Jadranu. Što reći na to? Ja znam da će nam Čačić, Linić, Račan, svi će reći pa vi ste počeli prodavati banke. Jest, istina je, HDZ-ova vlada je počela prodavati banke, pa ni tada nismo bili s tim sretni i ja sam i tada pisala protiv toga, ali mi svejedno nismo prodali 90%. Toliko ne. Jer ipak ti postoci su dosta značajni pokazatelj na čemu smo. Prema tomu, da zaključimo, ovaj restaurirani komunizam utemeljen je na izbornoj prevari, utemeljen je na pljački, utemeljen je na rasprodaji državnog bogatstva i kapitala, utemeljen je napokon na uzajamnoj prijevari koalicijskih partnera. Evo vidite što se događa HSLS-u i što se događa HSS-u i kako će vrlo uskoro ostati bez svojih položaja u koaliciji. Kada ljudi govore o prijevremenim izborima, ja moram kazati da sam prema tomu vrlo skeptična. Mislim da ih neće biti, jer ne vidim trenutačno jednu od dvije nužne pretpostavke da dođe do izvanrednih izbora. Jedna bi morala biti da se vlada osjeća tako sigurnom da će pobijediti na izborima i da onda raspisuje izbore zato da bi većinski pobijedila. Drugi uzrok raspisivanju izvanrednih izbora bi mogao biti da se vlada osjeća tako slabom i tako ugroženom i pritisnutom uza zid da mora doći pred Sabor Ivica Račan i kazati podnosim ostavku i da mora raspisati izvanredne izbore. Nažalost, mi nemamo tu situaciju, jer mi moramo i otvoreno priznati da i mi u oporbi još uvijek nismo u toj situaciji, u toj fazi snage da ga možemo prisiliti. On je zapravo 90. raspisao demokratske izbore najviše zato što je vidio kako Čaušesku klizi niz onaj zid. Pa je to otprilike bila ta prijetnja pred kojom je Račan raspisao izbore. Ali danas, dobro, ne mora biti tako drastična prijetnja, ne daj Bože, ali nema još uvijek takve prijetnje. Ja se ufam u Boga da ćemo mi za godinu dana tako osnažiti i tako biti jaki, da ćemo to moći, ali ovog časa ne. Prema tomu, što mi sada možemo činiti? Jer to je ono o čemu se pitamo. U Hrvatsku sutra ne idemo s Ivicom Račanom i Stipom Mesićem, nego sa državotvornim snagama. Kako? Za početak, mi moramo znati da se ovom režimu možemo, pa onda i moramo, suprotstaviti ustavnim sredstvima. Ustav je na našoj strani. Koliko god to ironično može zvučati, ali doista Ustav nas još uvijek štiti. Ustav štiti naš zahtjev za suverenom, samostalnom i neovisnom državom. Ustav je nama najveći i najbolji argument. Pozivajući se na Ustav, mi trebamo jačati političke organizacije, u njima, unutar njih djelovati, u političkim strankama stvarati programe, ljude i procese koji će napokon prisiliti Ivicu Račana da raspiše izbore. Ustavnim sredstvima koja nam stoje na raspolaganju pripada i okupljanje na političkim prosvjedima. Ja vas molim, nemojmo odustati. Mi smo do sad imali, mi, kad kažem mi, iako mi nismo tu sudjelovali u organizaciji, ali mislim pritom na pobunjene, probuđene, demokratske, državotvorne snage u Hrvatskoj državi. I bili smo svjedoci, bili smo nazočni na dva velika skupa. Jedan je bio u Splitu, drugi je bio u Zagrebu. Nemojmo se obeshrabriti. To što je Račan kazao, bilo vas je malo, to nek on priča sa svojim prijateljima navečer, jel? Ali nas ima mnogo, mnogo više nego što se on želi nadati. Prema tomu prosvjedujmo. Organizirajmo te prosvjede. Potpisujmo peticije.
Činjenica je da je on pljunuo na peticiju na kojoj stoji 400.000 potpisa hrvatskih građana i državljana. Jest, to je činjenica, ali to ne znači da je time zaustavljena mogućnost nove peticije. Pokrenimo 10 takvih peticija, imat ćemo 4 milijuna potpisa. 4 milijuna potpisa na razne zahtjeve, a onda će već situacija biti i nešto drugačija. Nemojmo propuštati trenutke i nemojmo dopuštati tom režimu da počne misliti da smo se mi pomirili sa užasom koji su nam priredili, pa da smo odustali. Dakle, mi se moramo valjano i dobro prirediti za sljedeće izbore, što znači da moramo okupiti sve državotvorne snage. Opet je situacija takva da nismo podijeljeni na stranke, pa ova ima malo ovakav socijalni program, a ona ima onakva porezna rješenja. Ne dijelimo se mi. Mi ne živimo u građanskoj demokraciji, nažalost još uvijek, jer nismo je uspjeli zajamčiti. Dakle, mi se opet dijelimo na one snage koje su za neovisnu samostalnu Hrvatsku državu i na one koje su protiv. I okupljati te državotvorne snage koje se zalažu za samostalnu Hrvatsku državu, to je naš prioritet u ove 2 godine koje su nam preostale do redovitih izbora. I to nije mali posao. Dakle, moramo osvijestiti ljude, moramo pronaći ljude koji će pokrenuti ovakve medije, moramo pronaći ljude koji će pokrenuti pisanje peticija, potpisivanje, prosvjede, moramo se sami aktivno politički angažirati u političkoj borbi i ne smijemo se dati zastrašivati od ovakvih glupih komentara kao što su ovi pred vratima. Dakle, što su nam ciljevi? Moramo te ciljeve jasno konsenzusom formulirati, da bismo onda zajedničkim snagama išli prema tim ciljevima. Nama je prvenstveni cilj jačanje te nacionalne države kao okvira u kojem ćemo ostvariti sva svoja prava i sav svoj boljitak i bogatstvo. Ona je jedini štit razvoju demokratskih institucija. Dakle, nemojmo se bojati ni ustručavati, usprotiviti se međudržavnim integracijama. Ni Europskoj uniji, ni Balkanskoj uniji, ni jednoj takvoj integraciji. Mi na to imamo pravo, mi o tomu imamo odluke, mi imamo i Ustav koji smo sami donijeli. Osnažiti Hrvatsku državu kao nacionalnu državu znači, i kada se jednog dana vratimo na vlast, vratiti sve one institucije koje je ovaj komunistički režim u međuvremenu ukinuo ili oslabio. To znači vratiti županijski dom, ojačati vojsku, povećati obrambenu sposobnost koju su smanjili i tako dalje. Mi moramo u sklopu državne suverenosti vratiti se i pitanju nacionalne suverenosti, odnosno onoj obvezi koju isto tako crpemo iz Ustava, a to je rješenje hrvatskoga pitanja izvan hrvatskih granica. Rješenje hrvatskoga pitanja u Bosni i Hercegovini, prije svega i iznad svega, ali i rješenje i hrvatskoga pitanja u Crnoj Gori, u Vojvodini, to je Srbiji, i u ostalim državama gdje je ono problem. Bosna i Hercegovina, samo da vas podsjetim, nije završena priča. To nije država koja se može podičiti samostalnim, stabilnim pravnim sustavom. To je država koja je pod stranom tuđinskom okupacijom. Prema tomu, za Bosnu i Hercegovinu predstoji nam još jednoga ljepšega dana, međunarodna konferencija, za koju se moramo pripraviti, jer Hrvatska na toj međunarodnoj konferenciji mora napokon postaviti vrlo ozbiljno i vrlo rezolutno pitanje ne samo hrvatskoga naroda u Bosni i Hercegovini, nego i hrvatskih teritorija u Bosni i Hercegovini koji pripadaju tom narodu i gruntovno pripadaju tim ljudima koji tamo žive. A moramo pronaći i političko rješenje za Bosnu i Hercegovinu, jer ne smijemo više dopustiti da ta Bosna i Hercegovina nakon 500-600 godina ovakvih tragičnih zbivanja i dalje ostaje otvorenom ranom
u našem hrvatskom trbuhu. Dakle, moramo pronaći trajno i stabilno političko rješenje za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Mi moramo jačati gospodarsku suverenost, jer je ona pretpostavka državne i nacionalne slobode i suverenosti. Da bismo ojačali gospodarstvo, prioritetno pitanje je pronalazak investitora, mi moramo pronaći ulagače, toga smo svi svjesni, a moramo dati i pravni okvir tom gospodarskom sustavu, jer on bez pravnog okvira ne može postojati. Poželjne investitore mi ćemo pronaći u našim domaćim ulagačima i smatram da ćemo se morati okrenuti unutarnjem kapitalu, jer mi raspolažemo velikim mogućnostima među hrvatskim iseljenicima koji su do sad trajno bili sprečavani i onda kada su pokušavali investirati u Hrvatsku, i različite komunističke prepreke su im se uvijek nalazile na putu. Dakle, oni ljudi koje smo mi u duhu pomirenja ostavili na moćnim pozicijama, praktički su onemogućili naše hrvatske iseljenike da ulažu onda kada su se htjeli i vratiti zajedno sa svojom djecom. Ali ima i skrivenoga unutarnjeg kapitala među hrvatskim građanima. Taj se unutarnji kapital aktivira onda kada je država stabilna i kada svojim pravnim sustavom jamči da neće propadati banke, da neće biti rasprodane banke, da neće biti rasprodane sutra ili poništene pretvorbe, poništene privatizacije, uništene dionice. Dakle, stvaranjem sigurnoga pravnoga sustava mi ćemo stvoriti i ozračje za gospodarski suverenitet, a na njemu će počivati i suverenitet svakoga od nas i sigurnost i sloboda svakoga od nas. I ja ću sada završiti samo naznakom naših temeljnih akcija u budućnosti. Mi moramo što prije na vlast vratiti Hrvatsku demokratsku zajednicu, to govorim odgovorno. Jer je to jedina prava snaga u hrvatskom društvu koja doista može povesti, i naravno da su dobrodošli svi naši prijatelji, sve stranke koje dijele s nama temeljne programske odrednice, sve koje dijele temeljne državotvorne ciljeve, i naravno da će oni pomoći, oni će prinijeti svoj broj glasova i svoj broj birača, ali voditelj te akcije mora biti Hrvatska demokratska zajednica, što znači da Hrvatska demokratska zajednica mora opet postati snažnom organizacijom. Ona se mora unutar sebe okupljati, a ne razarati. Ona mora unutar sebe okupljati sve sposobne, časne, poštene, svježe, ljude s idejama, ljude sa sposobnošću. Ako se razbijamo na frakcije i ako te frakcije pune novinske stupce, onda mi sebi onemogućavamo uspjeh na izborima. A nama je ipak taj uspjeh na izborima glavni cilj i glavna odgovornost. Za to nas je zadužio hrvatski narod 90. kad nam je dao ono najveće povjerenje. Dakle, nama je potrebna čvrsta i dobro organizirana stranka. I stranka koja će napokon napisati valjane stručne programe i onda ih na izborima ponuditi biračima. Nitko više neće birati političara zbog njegovog lijepog lica, zbog njegovih očiju, kose, bivših brakova ili ne znam nekog sličnog ili šaljivosti. Tražit će se programi, ali ne samo što će se tražiti, nego je naša ljudska odgovornost i politička odgovornost da te programe ponudimo čak i prije nego što birači od nas budu to ultimativno zahtijevali. Mi moramo znati da u sljedećoj fazi kada dođemo na vlast, na nama je odgovornost, a ne slava. Muka, a ne privatna moć. Kada sljedeći put dođemo na vlast, moramo znati da nam ona nije potrebna zato da bismo je iskoristili za privatne interese. Dosta je bilo onih koji su se za HDZ lijepili zbog privatnih materijalnih interesa.
Većina ih je već napustila stranku. Počeli su je napuštati od 3. siječnja i većina ih je već otišla jer materijalni interes je danas negdje drugdje. Ali ima i onih koji je još nisu napustili, a napustit će je uskoro ako ne budu ovdje vidjeli ponovno neke slasti i masti. Mi se moramo na vlast vratiti zbog hrvatskog čovjeka, zbog napretka i boljitka čitave zajednice i naravno da će onda u takvoj zadovoljnoj zajednici svatko osobno od nas imati i osobnu korist, ali onda će ona biti prava, podijeljena među svima, legalna, legitimna i očekivana. I onda će rast standarda biti zajednička vrijednost, a ne samo nečija povlastica. Mi ćemo morati doista, ja sam evo uvijek preko ovog gospodarskog programa malo brže prijeđem jer se bojim da ne odem u previše detalja, ali pravni sustav koji je pretpostavka za gospodarski sustav, pretpostavka je i za sve ostalo. Prema tomu mi ćemo morati doista osuditi na sudovima razorno djelovanje svih onih koji su djelovali protiv nacionalnih interesa i protiv prava, sloboda i dostojanstva čovjeka. Mi ćemo morati uspostaviti dostojanstvo osobe u hrvatskom društvu i dostojanstvo države, koje je potpuno bačeno u blato u svim posljednjim aktivnostima ovog režima. I napokon, ovo je možda najbolnija točka, ali nužna. Mi ćemo morati raskinuti sve međunarodne ugovore koji su štetni za nacionalnu probitku. Dragi prijatelji, ja bih u stvari počeo sa jednim priznanjem, jer istina da sam ja akademik, ali ja volim priznati kad nešto ne razumijem, pa ćete mi vi možda pomoći. Meni nikako nije jasno zašto, jasno je da su oni ljevičari, a mi smo desničari. I zašto oni to kao nama totalno govore da smo mi desničari, ja sve mislim da se oni trebaju toga stidjeti. A zašto? Pa znate, svi su učili, valjda i u školi se ono učilo, da ako sa 20 godina nisi socijalista, znači ljevičar, nemaš srca. Ako sa 40 godina nisi konzervativac, znači desničar, nemaš razuma. I sad oni stalno nas optužuju, vi imate razuma, a to ne treba biti tako. Ali, s obzirom da nas oni za to optužuju, nije ni čudo što nam je tako kako jeste. Jer kad imate ljude koji vladaju, a da nemaju razuma, pa da šta to liči, na kokošinac sa lisicom u njoj, kako ga reče Maja malo prije. A evo, ja sam, znajući da ću imati problem, jer kad Maja govori ispred vas, to znači da će ona sve reći, pa šta ću ja onda ostati ja da kažem. I onda sam ja, da bi nekako se dosjetio da izađem iz takve jedne nezgodne situacije, ja sam napisao jedan članak koji sam poslao Hrvatskom slovu, pa se nadam da će ga oni objaviti, a to je taj članak koji je u stvari bio ovaj tekst koji sam ja da vama mislio tu reći. Pa onda, ja čak mislim da ima tu nešto što i Maja nije ni spomenula. Evo, znači bude. Kaže, počet ću naravno opet, kao što je Maja govorila o Haškom sudu, i ovako. Haški sud je optužujući generala Gotovinu da je zajedno s pokojnim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom planirao etničko čišćenje nekakve države Republike Srpske Krajine, konačno pokazao i dokazao da je politički sud kojemu je osnovna zadaća prekrajanje najnovije povijesti po želji svjetskih moćnika. Naime, svima je poznato da ti moćnici nisu željeli neovisnu Hrvatsku državu. Pače, oni su sudjelovali u velikosrpskom genocidu nad hrvatskim narodom. Spomenimo samo jednu od najsramotnijih odluka Ujedinjenih naroda, kada je takozvanim embargom na uvoz oružja u stvari oduzeto hrvatskom narodu pravo na samoobranu. Kada ih je hrvatski narod svojom veličanstvenom borbom natjerao da prizna Hrvatsku državu, okrenuli su se njenom rušenju. Metode tog specijalnog rata još je davno opisao kineski filozof i pisac Sun Tzu. Citiram: najveća umjetnost je slomiti otpor neprijatelja bez borbe na bojnom polju.
Samo indirektna metoda može jamčiti pravu pobjedu. Rastvorite sve što je u zemlji neprijatelja dobro. Uvucite predstavnike vladajućeg sloja u zločinačke pothvate. Potkopajte njihov položaj i ugled. Prepustite ih javnoj sramoti pred njihovim sugrađanima. Iskoristite rad najnižih i najodvratnijih ljudi. Ometajte svim sredstvima rad vlade. Širite nejedinstvo i svađe među građanima neprijateljske zemlje. Nahuškajte mlade protiv starih. Ometajte svim sredstvima naoružanje, opskrbu i red u neprijateljskoj vojsci. Poništavajte sve vrednote. Budite velikodušni s ponudama i poklonima da biste kupili informacije i ortake. Svugdje smjestite svoje ljude. Nemojte štedjeti ni u novcu, ni u obećanjima, jer to donosi visoke kamate. Kraj citata. I za nije doista izvrsno Sun Tzu opisao kako je šestorka došla na vlast. Ali cilj svjetskih moćnika nije bio samo njihovo dovođenje na vlast. To je bilo samo sredstvo za ostvarenje glavnog cilja, rušenja hrvatske neovisnosti, to je ponovno stvaranje zajednice u kojima će Srbi imati glavnu riječ. Danas je jasno da je to takozvani Zapadni Balkan po formuli 6-1+1, vi to znate, Jugoslovenske republike minus Slovenija plus Albanija. Da to nije posrijedi, ne bi se pokušavalo izokrenuti povijest Domovinskog rata i od zločinaca, izdajica, dezertera stvarati heroje, a od istinskih heroja zločince. Da to nije posrijedi, ne bi sistematski radili na uništenju ponosa hrvatskog naroda. A danas se djeca hrvatskih branitelja stide što su im očevi bili heroji, a ne zločinci, dezerteri ili izdajice. Tako se doista ubija ponos cijelom jednom narodu. Zato hrvatskim vlastima ništa ne znači 400.000 potpisa hrvatskih građana za raspisivanje referenduma. Deklaracija o suradnji sa sudom u Hagu donesena je upravo nakon što je postalo jasno s presudom generalu Baškiću da taj sud ne interesira istinu. Time je današnja vlast pokazala da se želi obračunati s onim što Domovinski rat jest u svijesti hrvatskog naroda. Zato je i odvjetnik Rivkin dobio otkaz uz najcrnje objede. Pa on je bio taj koji je pred sudom u Hagu pokrenuo i postupak izuzimanja vojno-redarstvenih akcija Bljesak i Oluja ispod jurisdikcije suda. Očito, a zahvaljujući njemu, Hrvatska je već pred Haškim sudom dobila spor i otklonila famoznu sud poenu. Jasno je onda zašto današnjoj hrvatskoj vlasti ništa ne znači hrvatski ustav. Potpisi su dali oni kojima je stalo do hrvatske države. A da bi se to ostvarilo, treba prvo uništiti najvažnije institucije hrvatskog naroda. I zato Zoran Vukman u prošlom hrvatskom slovu, znači od 9. studenog 2001. kaže, citiram, američki analitičari odavno su istražili psihogram Hrvata i otkrili da kod nas vojska, policija i crkva uživaju moralni autoritet i ugled kao ni u jednoj drugoj zemlji. Prvi dio posla je odrađen. Vojska je u potpunom rasulu. Demoralizirana, kadrovski unakažena. Policija je u očima građana izgubila povjerenje i još preostaje udariti na crkvu, što je puno složenija operacija. Nakon skandalozne intervencije europskih diplomata kod kardinala Taurana s optužbama na račun hrvatskih biskupa, uslijedila je reakcija američkog State Departmenta s izvješćem o vjerskim slobodama u Hrvatskoj, koji kao da je napisan samo da bi se nadopunila optužba i da bi se pojačao pritisak prema Vatikanu i crkvi u Hrvata.
U stvari ovo izvješće od State Departmenta pokazuje kontinuitet američke politike. Njegov cilj je pokušaj podjele biskupa u crkvi Hrvata na način na koji je to svojevremeno pokušala Madeleine Albright kada je u Vatikanu, ako se sjećate, tvrdila da su svi hrvatski biskupi nacionalisti osim zagrebačkog nadbiskupa Bozanića. Šteta što odmah nitko iz crkve u Hrvata nije zatvorio usta gospođi Albright tvrdnjom da su svi hrvatski biskupi jednako vole svoj narod, a ako to za nju znači biti nacionalist, onda su i svi hrvatski biskupi nacionalisti. Nažalost, to tada nije niko uradio, ali srećom na ovo izvješće reagirao je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. On je upozorio Sjedinjene Američke Države, citiram, da one prosuđuju stanje na terenu pod vidom vlastitih američkih interesa. Narugo se je najnovijem američkom pokušaju cijepanja crkve u Hrvata, rekavši kako isticanje, citiram, konzervativne dalmatinske biskupe i progresivne stavove katoličkog nadbiskupa Josipa Bozanića dovodi neupućene u dvojbu, citiram, kao da oni drugi nisu katolički biskupi. Ili pak ovdje katolički, citiram, je sinonim za konzervativan. Po onoj mojoj definiciji znači za pametan. Također je upozorio kako se biskupi razlikuju samo, citiram, u naglascima, pristupima, trenucima nastupa i tako dalje. A osnovna naša, da kažem, greška hrvatske državotvorne politike bila je davanje oprosta. A da taj oprost i zločinci nisu ni tražili. Znači, taj oprost u stvari zločinci nisu ni tražili, a mi smo im ga davali. I tu ja najmanje mislim na oprost koji je dan Srbima. Jer i svjetski moćnici su sudjelovali u velikosrpskom genocidu, a nisu tražili oprost od hrvatskog naroda za to. Jesu li se ispričali? Je li tako nešto u Hrvatskoj netko traži od njih? A ima li naroda koji bi šutke prešao preko nečijeg sudjelovanja u genocidu nad njim? Odgovori su naravno negativni. Onda je, kad su takvi odgovori, njima najnormalnije optužiti nas za agresiju na ozemlje svoje vlastite države. Kad su mogli sudjelovati u srpskom genocidu, bez traženja isprike hrvatskom narodu, zašto ne bi to? U izvješću se kritizira posebno kritično crkvu Hrvata spram nove vlasti. Valjda misle da i katolička crkva mora biti njihova sluškinja, kao što je to hrvatska vlada. Biskupima je sigurno već postalo jasno da na takve pritiske treba odgovoriti istom mjerom. Pa su najnovijom svojom izjavom pokazali da ih pritisci neće omesti u njihovoj brizi za narod. A tako pokazuju i vlastima da se ne mora biti samo sluga. A reakcija režimskih medija i vlasti puno govori. Evo jedan naslov iz Slobodne Dalmacije od 10. studenog 2001. Kaže, zabrinjava bliskost stajališta biskupa i radikalnih skupina. Kaže, valjda vlast hoće reći da su svi oni koji brinu o hrvatskom narodu radikalni. A vjerovali ne, tu je vlast doista u pravu. Jer kada je borba za opstanak hrvatskog naroda u pitanju, tu se može biti samo radikalan. Evo da završim još. Je li poruku biskupa izgleda da li je poruku shvatio Tomčić ili ne, to doista ne znam. Ali ono što mene interesira, to je kako se ponaša HDZ. Jer radi se o najjačoj hrvatskoj državnotvornoj stranci
sigurno je da se ona mora ponašati na takav način na kako se sada ponašali naši biskupi. Na optužbe mora odgovoriti još većom borbom za interese naroda. Pogotovo što je opstanak našeg naroda ponovo ugrožen. Ne treba dokazivati nikakvu kooperativnost, jer se to doživljava kao iskazivanje slabosti. A nije nevažno ni to što se radi o dokazivanju kooperativnosti onima koji su sudjelovali ili čak organizirali genocid nad našim narodom. A ono što svjetski moćnici misle da jesmo i trebamo ostati, već su nam i poručili. Za njih smo mi samo psi sa smetlišta koji za njih obavljaju prljave poslove. Hvala. Zahvaljujem akademiku Pečariću i molim Strižića da i on pokuša biti kratak ovako kao akademik. Dobar večer, svi vas lijepo pozdravljam i bit ću zaista kratak. Ja bi se rado pridružio prethodnicima u napadanju dvojca Račan Mesić, ali neko mora udarati po nama. Odnosno, mi sebi po staroj našoj romantičnoj navadi volimo podilaziti, osobito na ovim skupovima. Međutim, stvarnost je surova, stvarnost je strašna, stvarnost današnja ne obećava puno. Moja uvažena kolegica, odnosno zamjenica predsjednika moje stranke, kaže izvanredni izbori najvjerojatnije neće biti. Ako su 2 godine oni nas doveli korak do Beograda, onda za 2 godine smo mi u Beogradu. I ako mi ne poduzmemo sve što možemo, demokratski, i ako ne isforsiramo prijevremene izbore, onda je mene strah da sve ovo lijepo, čemu mi aplaudiramo, da će to biti još jedanput novovijeke uske odlaze uma. Kako više ne bih duljio o tome, jer sam spreman glede toga odgovarati na eventualna pitanja, moja je dužnost da ukratko vas izvijestim u jednoj publikaciji, sretnoj i zlosretnoj, a kao uvod neka mi posluži jedan članak iz Riječkoga Novoga lista, jedine dnevne novine koja je objavila kratku crticu da je ova publikacija bila predstavljena u Sisku. Iz nje se može iščitati sva bijeda današnje naše HDZ-ovske problematike. A to je, postoji jedan stožer, to je grupa ljudi, grupa Neymara, koji su obranili Gospić i koji, braneći Gospić, kralježnicu Hrvatske, jer bez Like ne bi nas bilo, na čelu sa generalom Norcem, danas doživljavaju i medijsku blokadu, ali i financijsku blokadu. Zašto? Ta grupa hrabrih ljudi, kako u ratu, tako i u miru, od svojih mirovina, od svojih invalidnina i tako dalje, od rujna 2000. do danas izdvojila je uz malu pomoć iseljenih Hrvata, Ličana iz Australije i Novog Zelanda 800.000 kuna za obranu generala Norca. Samo oni i nitko više. Kad je trebalo braniti Hrvatsku, onda su oni branili. Kad mi danas trebamo braniti generala Norca i Gospićku skupinu, onda i mi zatajimo. I sad nam se događa ovo u Sisku. Klub utemeljitelja velikoga predsjednika Tuđmana, a ja usput da kažem nisam političar, niti se politikom namjerava nikad baviti, ali se svi moramo baviti da se ona opet ne bi bavila nama, jer se počela u ovoj neobolševičkoj varijanti. Organizirao je, dakle, predstavljanje te promocije. I sad Sisak, gdje se ja bio u ratu, u isto vrijeme kad je gospodin general Praljak bio u Sunji, je podijeljen, naravno. Tamo je HDZ-ovska vlast u županiji, HDZ-ovska vlast u gradu. Znači da je milina jedna. Ali oni bojkotiraju i ne dolaze. I sad ovaj gospodin, predsjednik toga stožera, za Novi list Riječki, znači crveni, kaže, izjavljuje, ističe da je iznenađen da na promociji publikacije nije bio nitko
u ime gradske županijske vlasti, a odazvali su se građani Siska. To je naša stvarnost. Naša stvarnost kad idemo govoriti o HDZ-u, o današnjemu našemu čelniku, to je da su oni komodno dopustili da crveni prije još preuzimanja vlasti imaju novine. Tjedne, dnevne, periodične, mjesečne. Poslije 3. siječnja mi nemamo ništa. Imamo na ime hrvatsko slovo. Ako ga ima, jer ćemo ga imati do Božića. Zašto? Antišabrirao sam toj našoj uvaženoj stranačkoj gospodi. Molio, upozoravao da smo na izdisaju. Honorari se ne isplaćuju, telefoni se ne plaćaju, nemamo. I još nas blokiraju. Osim obećanja, niko danas pomogu. A i neće. Iz jednostavnog razloga. I to treba biti načisto. Što je ekipa koja danas vodi, ja to moram biti otvoren. Oni su svaki dan u medijima. I javnost, ova naša, njih doživljava kao borce protiv Račana i Mesića. Međutim, idemo malo dalje. Ako već napadamo Račana i Mesića, pa budimo toliko objektivni, postoji 5-člana koalicija. A u toj koaliciji su i Radićevi seljaci, Radićevi i, ajmo reći, Budišini liberali. Dakle, bez njih koalicije ne bi bilo. Ali da se vratim ja na ono zašto sam zadužen. Ovo sa Siskom nije izdvojen slučaj. To vam se pojavljuje od Sinja, koji je izabrao generala Norca kao vojvodu, i koji nije, usprkos obećanju i odricanju pobjednika Čoje, Bare i Alke, do dana današnjeg uplatiti taj iznos na račun svoga vojvoda. S tim bi završio. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Strižiću i pozivam vas da poslije, po završetku tribine od naših cura, kupite ovu publikaciju. Njena cijena je 30 kuna, od toga 20 kuna ide nakladniku i autoru, a 10 kuna ćemo dakle uplatiti u korist ovog gostičkog stožera. I dakle pozivam vas sve da kupite knjižicu, tako ćemo učiniti barem nešto simbolično na ovom planu o kojem je govorio gospodin Strižić. Zahvaljujem našim govornicima na uvodu. Sada ćemo preći na postavljanje pitanja. Prošli put kad smo imali tribinu o našim generalima, kad je gost bio gospodin Praljak, tražio sam zbog nedostatka ovog mikrofona koji se može prenositi, dakle bez kabela, da se pitanja postavljaju pismeno, pa mi se učinilo to malo sterilnim. Sad ćemo večeras probati drugačije. Dakle, molit ću sve koji žele postaviti pitanje da iziđu za binu, da svi čuju, ali da ne bi se to oduljilo u govore oni koji će postavljati pitanja, jer ovdje su ipak naši gosti u prvom planu. Dakle, molit ću da se to svede na 1 minutu, eventualno ako smatraju da treba uvod, daćemo im još 1 minutu. Dakle, minuta plus minuta. Evo da probijem led, dopustite da ja prvi postavim pitanje dok netko ne dođe za binu. Dakle, ja bih pitao gospođu Freundlich vezano za našu osnovnu temu večeras. Hrvatska demokratska zajednica je glavna oporbena stranka u Hrvatskoj, a ovaj sporazum kojeg ja ovdje imam djelomično, naime ogroman je, ja sam ga također skinuo s interneta u hrvatskoj verziji o stabilizaciji i pridruživanju, se navodno mogao vidjeti na internetu tijekom cijelog ljeta. Naša stranka, nažalost, na to nije reagirala, nego je to učinio u sekundu do 12 naš bivši zastupnik, sada nezavisni gospodin Đuro Njavro. I sad se postavlja pitanje, i molim vas Majo da kao visoki stranački dužnosnik odgovorite, kako je moguće da naša stranka nije ranije reagirala na to, nego je dakle u zadnji tren se uprla svim silama protiv ovog sporazuma, koji po mom sudu, da ga sada ne citiram, ili ako dopustite samo jednu, recimo zadnji stavak članka 12. Ovi ugovori, govori se o ugovorima s područja slobodne trgovine, kretanja radnika, čak govori se o tome, o potrebi osnivanja institucionalnih mehanizama. Možda griješim dušu, ali ja to prevodim kao začetke nekakvog budućih zajedničkih ministarstava. Dakle, kaže se u zadnjem stavku, ti će se ugovori sklopiti u roku od 2 godine od stupanja na snagu ovoga sporazuma,
spremnost Hrvatske da sklopi takve ugovore bit će uvjet daljnjega razvoja odnosa između Hrvatske i Europske unije. Citat. Majo, molim te, odgovori nam na ovo. Hvala ti lijepa, Ivica, hvala ti lijepa što si spomenuo ovo. Naime, gledajte, to što stoji u tom sporazumu, to nije ništa što mi nismo mogli očekivati. To je nešto uobičajeno za carinske unije. U carinskim unijama uvijek se mora jamčiti slobodan protok kapitala, robe i usluga i ljudi. Dakle, mora se otvoriti granice. Mi, kad je spomenuto da će biti Balkanska carinska unija, morali smo reagirati jer se znalo točno što će to značiti. Nažalost, evo ja ću sasvim otvoreno reći, nije baš bilo konsenzusa ni u našoj stranci o potrebi ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Pa i naš bivši član Đuro Njavro, koji je danas protivnik sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, tada nije tako mislio, kada je još bio naš član. I upravo smo on i ja došli u veliki sukob na nekim izbornim skupštinama, na prošlim unutarstranačkim izborima, upravo na pitanju Europske unije, kada se on zalagao za bezuvjetni ulazak Hrvatske u Europsku uniju, a ja sam pokušavala dokazati da ne može biti bezuvjetni jer da će on morati ići, da ćemo izgubiti samostalnost i suverenitet, a da ćemo ići preko Balkana. Nije tada vjerovao. Meni je drago što je on u međuvremenu postao tako izraziti protivnik Europske unije, jer mi u sadašnjoj našoj ekonomskoj situaciji ne možemo htjeti ući ni u Europsku uniju. Mi nismo dorasli, nismo ravnopravni tomu. Prema tomu, mi možemo ući samo kao robovi ili kao sluge, a to nam ne treba. I zbog tog nedostatka, da odgovorim jednostavno, zbog tog nedostatka konsenzusa unutar naše stranke, nismo bili sposobni odgovoriti javno. I zato se ja zalažem za politički razgovor unutar HDZ-a, jer mislim da je on nužan. Mi moramo doći do konsenzusa o bitnim političkim pitanjima i zatim djelovati kao čvrsta, jasna, bespogovorna organizacija koja onda može zajedničke probitke, zajedničke zaključke doista i provesti. To je bitna odrednica. Zbog toga. Ja vas poznam, ali ne mogu se sjetiti. Dobro večer, ja sam Marin Grabar, da se predstavim za one koji me ne znaju, i član sam gradskog odbora. Ja se kolegi Nikolcu naprijed ispričavam, će to trajati malo duže od minute, jer mislim da je... Mislim da mi je toliko misli naviru same od sebe da jednostavno ne mogu se suzdržati i stati. Slažem se sa kolegom Strižićem kad je rekao što se tiče izbora i sa našom potpredsjednicom Majom. Jučer sam ja isto nešto slično ponovio na područnom odboru Trešnjevka, pa je potpredsjednica isto tako rekla što se izbora tiče da će biti vjerojatno redovni, a ja smatram kao i kolega Strižić da izbore moramo izboriti to odmah, da ne smijemo čekati nove poteze ove protuhrvatske vlasti. Nije u pitanju samo prevara birača, već je u pitanju veleizdaja koja će se morati procesuirati kada za to dođe vrijeme. Ja ću naznačiti dva osnovna problema za koja smatram da su trenutno Hrvatske države i hrvatskog naroda. Prvi je problem i došla je u pitanje opstojnost Hrvatske države i hrvatskog naroda, jer je ova vlast anacionalna, protuhrvatska, izdajnički raspoložena, sluganski, kasta koja nas želi ugurati u novu Srboslaviju. Da je tome dokaz da je tome tako su pokušaji u samim počecima. Sjećate se dobro kad su došli na vlast da je HNS preko Vesne Pusić pokušao promijeniti preambulu Ustava gdje stoji da je Hrvatska država država hrvatskog naroda u građansku državu, znači gubljenje nacionalnih identiteta.
Dalje izjava Srboslava Čačića, velikog meštra od gradnje, takozvanog građevinskog reketara, o zločincima i zločinačkom ratu, u prijevodu hrvatskim braniteljima i Domovinskom ratu. Naš klaun Mesić, predsjednik, moj nije, niti će ikad biti, izjavljuje da su svi u ovom ratu svima krivi, da se svi svima trebaju ispričati. Isto tako u samom početku promjena imena Hrvatskog državnog sabora, rasprodaja banaka i svih prirodnih dobara, a istovremeno nas žele napraviti robovima srpskog kapitala koji se infiltrira u naše gospodarstvo, jer je to novac koji je ukraden od hrvatskih građana i od Hrvatske države. Dalje, konstantno obezvređivanje i blaćenje Domovinskog rata, blaćenje heroja Domovinskog rata za koje tvrde da ne postoje, ukidanje vojske. Znamo vrlo dobro da smo u zadnjem stoljeću samo na ovim prostorima 5 puta imali 5 ratova, pa sad ne treba nam vojska jer, Bože moj, ne trebamo se ni braniti, jel? A isto tako imamo istovremeno susjede koji imaju teritorijalne pretenzije poput Italije i Slovenije od vajkada, rekao bi. Drugi je problem gospodarstvo i ekonomija. Samo neka kratke natuknice, lažna i olako srećena obećanja vladajuće šesterokrake koalicije. 200.000 novih radnih mjesta, ispunjeno 100.000 nezaposlenih. Smanjenje PDV-a, a razmišlja se o povećanju. Neka se sad sjete Škegre. Lijepo je mi rekao nedavno, neka me se sjete. Neka smanje PDV ako mogu. Pozvat ćemo ga na tribinu. Slažem se. Doista planiram to povodom druge. Gospodin Grabar, ispričavam se, morat ću vas prekinuti, nemojte mi uzurpirati. Sa svim vašim političkim stavima se ja slažem i čini mi se većina pitanja. Evo, nastojat ću biti što kraći, kažem, ispričavam se. Mi smo razgovarali, ja predlažem. Pitanje se odnosi na potpredsjednicu Maju. Samo da kratko evo zaključim ovoga, da ne kradem vrijeme jer vidim. Da li je vrh stranke svega toga svjestan, jer očigledno mi se čini da pojedinci nisu, i što se radi po tom pitanju? Jer vidim očigledno da pojedinci, naši visoki stranački i državni dužnosnici ne sjede na svojim radnim mjestima, čak što više kad su izglasavane neke deklaracije u Saboru da ih nema. Evo, kratko i jasno. Hvala vam. Hvala vam. Maju, izvolite. Hvala lijepa. Hvala na pitanju. Evo, ja mogu govoriti u svoje ime. Ja sam svjesna svega toga što ste naveli i mnogo toga i više nego što ste vi naveli. I ono što se radi jest da se okuplja sposobne ljude, stručne ljude i ljude koji su prije svega u svojemu ljudskom, moralnom liku, eto, bez mrlje, pošteni, časni, uspravni. Okupljamo takve ljude koji rade na programima, kao što sam prije rekla, i koji daju ideje i sugestije za smjerove kojima trebamo krenuti, ne samo u ostvarenju određenih ciljeva kad dođemo na vlast, nego i u pripravi za dolazak na vlast. Kada sam rekla da se ne treba nadati da će izbori biti izvanredni, ja nisam kazala da se mi ne trebamo truditi da oni postanu izvanredni, ali moramo biti realni da u sadašnjoj situaciji nismo formirali niti skupine za pritisak, niti programe za pritisak, a evo, kad me pitate što se radi, radi se upravo na tome. Da formiramo ljude, svježe, nove, sposobne, stručne i poštene i programe koji daju odgovore na sva relevantna pitanja s kojima ćemo napraviti takav pritisak i tako ugroziti ovu vlast da ako Bog da, izbori budu i prije vremena. Hvala Majo. Gospodin Prestar. Čuje se. Budi glasan.
Čuje se. Gospođu Mali bi nešto zamolio. Puno je nabrojila crnih stvari na Račanovu dušu, ali jednu ste zaboravili. On je potpisao sa Drnovšekom poklon Sloveniji, zemlju, to je vrlo važna stvar, da li za prodat ili pokloniti, ja ne znam, što nije smio. Molim vas da to u buduće pri tribinama spomenite. Ja to imam i zapisano u svom tekstu, ali nisam, ne daj Bože da sam sve rekla, ali to je jedan od važnih elemenata. Oni prodaju naš teritorij, naše državno ozemlje, ne prodaju, daju. Pa vi ste spomenuli to, što je sa Zadarskim vodovodom, što je sa Prevlakom. Evo sada čujem na radiju večeras, popodne u 5 sati, da se spremaju, Picula je došao, Bog zna od kuda, gdje je radio na sporazumu sa Jugoslavijom, na jednom od tih ugovora, i jedan dio tog ugovora bit će ugovor o granicama. Ja sam zaustavila auto da se ne bih sudarila na tu vijest i mislim koje granice mi imamo u pitanju. Imamo da kako oni očito hoće nama Prevlaku uzeti sada u tom nekom paketu balkanskoga, zapadnoga Balkana, a Bog zna što još sve. A Vojvodina je u pitanju. I ovi Dunavsku obalu. Točno. Hvala, drago. General Praljak, molim vas. Ponovno mi se čini jako puno pogrešaka. Ako HDZ nije u stanju, a ovo se nalazi na internetu od ljeta, to predočiti hrvatskoj javnosti, pa tamo plakatima po gradu Zagrebu i ostalim hrvatskim gradovima, onda takav HDZ ne može preuzeti vlast. Ako vrh HDZ-a i njegov predsjednik kod prvog malog sukoba smjenjuje šefa svoje mladeži, pa se onda sastaju po raznim mjestima, pa se govori o masovnim isključenjima, onda takav HDZ ne može preuzeti vlast. Ako HDZ tek sad okuplja, kako kaže kolegica Maja, umne, čiste, poštene ljude, a istodobno mu u Saboru sjede Nikica Valentić koji je vodio gospodarstvo i član je HDZ-a, a ništa ne govori o tome kako bi to sutra trebalo izgledati. Krpina koji je samo zaljubljen u svoju retoričku manje više nesposobnost. Ako se pojavljuje ponovo tamo gospodin Jurica koji isto tako, onda takav HDZ neće sutra dobiti povjerenje građana Hrvatske. Ako dakle tome tako jeste, a tako jeste, onda puno više kritički se treba osvrnuti prema sebi. Jer tako i samo tako će se sutra pojaviti ljudi koji će moći voditi Hrvatsku onako kako se govori trebalo bi i moralo bi. Jer Privrednu banku je prodao HDZ. Zagrebačku banku je prodao HDZ. I dok god se ne skine to, prije svega napravi operacija nad samom sobom, pa se prije nego što se počne smjenjivati legalnim političkim sredstvima, a legalna politička sredstva su u demokraciji moćna i snažna, od snažnih štrajkova, prije svega treba napraviti brzi sabor HDZ-a. Pa ako vi to ne možete napraviti tako brzo, kako ćete onda uzeti vlast? Hvala vam lijepo. Hvala gospodine generale. Evo da ja odmah odgovorim generalu Praljku, mom prijatelju. Sabor HDZ-a bit će u travnju. Nije kasno. Prije toga bit će unutarstranački izbori koji počinju već za mjesec dana. Dakle, mi se upravo ulazimo u jednu fazu u kojoj ćemo vrlo ozbiljno i kritički morati razgovarati o samima sebi i o onomu i o tomu, o činjenici da 5. opći sabor koji je trebao biti upravo to, jedno pročišćenje i čistilište nakon izgubljenih izbora, to nije bio.
Mi smo trebali nakon izgubljenih izbora, ne mi, ne ja, nego oni koji su doista sudjelovali u izgubljenim izborima, povući moralne konsekvence kao što se to događa u strankama u svijetu, bez obzira na osobnu krivnju. Nitko tu nije osobno atakiran, ali jednostavno rečeno William Hague one noći kad je doznao prve prijevremene rezultate izbora, podnio je ostavku na mjesto predsjednika konzervativne stranke u Engleskoj i to je pitanje jednostavno automatizma, pa čak i neke pristojnosti. Dakle, mi moramo, i zato ja govorim o novim svježim ljudima sa idejama i programima, jer mi toj svijesti napokon sada, kad već nismo prije 2 godine, sada moramo doći i moramo biti svjesni da su izgubljeni izbori legitimacija, dokaz, svjedočanstvo o možda pogrešnoj politici i da oni koji su nositelji te pogrešne politike moraju prepustiti mjesto nekim drugima koji imaju bolje ideje, svježije, čistije, nove i vjerojatno onda i uspješnije. Temeljene na iskustvu. Hvala Majo. Gospodin.